Održana je prva i to zatvorena sjednica odbora za obranu gdje smo raspravljali i odlučivali o nabavi opreme za potrebe obrane. Bila su dva zahtjeva, jedan je odobren dakle sa 10 glasova za i jednim suzdržanim, a drugi zahtjev je odobren jednoglasno sa 12 glasova za. Nadam se i dalje dobroj praksi suradnji odbora za obranu i ministarstva obrane u svim onim pitanjima koje su od zajedničkog interesa za sigurnost i obranu Republike Hrvatske, a o političkim razlikama ćemo govoriti kada to bude tema. Ministra, evo, nešto više, ministar obrane i potpredsjednik vlade, gospodin Anušić, obzirom da on stavi oznaku povjerljivo, onda on može iskinuti. Hvala. Hvala predsjedniku odbora. Evo, kao što je predsjednik odbora rekao, bile su dvije teme. Ne mogu vam puno reći, jer je oznaka je povjerljivosti, ali vam mogu eto nešto otkriti vezano oko same sjednice i tema koje smo komunicirali i na kraju krajeva izglasali na odboru pozitivno. Naravno, radi se o besposadnim letjelicama koje Hrvatska u planu nabavlja i koje je u planu nabave koja će vrlo brzo biti date na raspolaganje oružanim snagama Republike Hrvatske. I druga tema je bila naravno vezana oko borbenih zrakoplova Rafal, to je znači daljnje održavanje i daljnja potpora logistička spremnosti i operativnom djelovanju Rafala koji su u ovom trenutku dati na raspolaganje oružanim snagama Republike Hrvatske temeljem ugovora koji je potpisan pri samoj kupnji Rafala. Evo, u ovom trenutku mogu vam samo to reći, ništa više.